lutanja, njegov rekord trenutno iznosi negdje oko 9 minuta, što je značajno manje recimo od ovog Zarona, tako da ja vjerujem da će to biti u redu. Međutim, Zaroni nose određene rizike, jedan od njih najčešće biti komplikacija s kojom se susrećemo je gubitak svijesti, međutim, bazeni su nam nekako ipak draže od dubina, tako da vjerujem da će to biti u redu, a naravno oko njega postoje ljudi koji se brinu za njega u sigurnosti u slučaju da nešto pođe po zubu. Koliko bi mogao trajati ovaj Euron? Pa ja vjerujem negdje oko 4 minuta. Oko 4 minute, Vito, znači, osim, moram ovo istaknuti, znači naša Tamara ima taj znanstveni nebir, tako da je ona u biti stavila do njega freestyle igra, u biti vrši se trenutno i kontinuirano mjerenje glukozom u ovom trenutku, tako da ćemo i tu dobiti. Evo ga, ja mislim da on pomalo izranja van, preko 4 dužine je prošlo, što je preko 100 metara i sa time u pravilu je zadovoljio uvjete i oborio je taj rekord. On je vani. Mi zapravo još uvijek ne znamo je li on borio Guinnessov rekord, zato jer suci moraju sad donijeti glavnu riječ, oni su tu da procijene i da cijelu situaciju ocijene, a mi dok čekamo Vitomira